Petrinja je grad posebne državne skrbi. Udaljen je 13 km od Siska, glavnog grada Sisačko-moslavačke županije, u kojoj je smješteno ukupno 55 naselja. Grad Petrinja s okolnim naseljima broji oko 25.000 stanovnika, a u samom gradu živi danas svega 13.800 stanovnika, dok je 1991. u gradu bilo oko 35.000 osoba. Od ovog malog broja preostalih žitelja, 3.500 je nezaposlenih i 3.000 koristi humanitarnu pomoć. Sve navedeno govori o teškoj situaciji u gradu koji se sporo oporavlja i u gospodarskom i svakom drugom pogledu. Ohrabrujući je podatak da je broj mladih porastao na cirka 5.000 i da se lagano smanjuje odljev mladih stručnjaka u Zagreb. U ovakvoj situaciji je postojanje većeg broja organizacija civilnog društva nužnost, a njihov kvalitetan rad je jedan od preduvjeta za bolje sutra. Zanimljivo je da je grad Petrinja i u prošlim stoljećima nekoliko puta razaran, pa iako se spominje stari grad Petrinja već 1201. godine, nova je Petrinja sagrađena na drugoj lokaciji, nakon što je potpuno uništen stari grad, te se ponovno spominje pod Turcima, tek 1592. odnosno 1995. ponovno osvajaju Hrvati. Tragovi posljednjeg razaranja grada još su posvuda vidljivi, pa je tako i nekadašnji div prehrambene industrije Gavrilović ostavio u gradu mnogo poluruševnih objekata, u koje se zbog neriješenog vlasništva i ne može ulagati. Danas se Gavrilović polako oporavlja i za sada predstavlja najznačajniji gospodarski subjekt koji ponovno zapošljava ljude. O svemu ovom pričali su predstavnici organizacija civilnog društva, koji se svojim postignućima, usprkos relativno malim sredstvima, mogu svrstati među najbolje u Hrvatskoj. Trenutno imamo tri projekta koja provodimo, jedna od njih je Klub mladih i u sklopu tog projekta imamo ovu edukaciju za mlade. Znači naš je cilj mladima koji su završili srednju školu ili nisu upisali faks ili pauziraju godinu, znači imaju nekakav korak onako slobodan u toj godini dana. Nama je cilj pružiti informatičku obuku. Radimo to besplatno, to je jedan program koji nam financiran od Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti i mi smo sretni što je jako dobar odaziv mladih za takvu jednu vrstu obuke. Nama je zapravo cilj da ih nekako da korisno iskoriste to svoje slobodno vrijeme, da nisu na ulici po kafićima, da dođe tu, da se druže i tako. Uglavnom ono što je bitno ide to, jako su zadovoljni oni, a naravno da smo zadovoljni i mi kao organizatori. Dalje imamo jedan program. Radimo na socijalnom oporavku regije ove naše, znači mi živimo u Petrinji, Petrinja je grad od posebne državne skrbi, bilo je dosta nekakvog turbulentnog tog našeg razdoblja, ljudi su povrijeđeni, ranjeni, grad je povrijeđen, tako da još uvijek te rane zacjeljujemo i u sklopu toga imamo informatičku obuku nezaposlenih. Zašto? Zato što je izuzetno velika nezaposlenost, što su nezaposleni mahom žene starije od 30-40 godina koje ne znaju raditi na računalu, od kojih se očekuje da znaju sve. Tako da smo se i tu pronašli i provodimo niz edukativnih radionica upravo radi toga da bi povećali njihovu radnu sposobnost. Imamo radionice također za djecu, malu informatičku školu, filmske radionice, razne radionice za mlade. A postoji još jedan veliki program u koji smo mi uključeni i na koji smo vjerojatno i najviše ponosni, a to je program jačanja civilnog društva Središnje Hrvatske. Mi smo jedna od 3 udruge, naši su partneri udruge CCI iz Zagreba, Centar za civilne inicijative i Ars Publica također iz Zagreba i zajedno s njima udruga X radi na jačanju kapaciteta udruga civilnog društva Središnje Hrvatske. Znači radimo u 4 županije, posla je puno, želimo osnažiti udruge, želimo im pomoći u jačanju njihovog kapaciteta, organizacijskog razvoja, želimo im pomoći da postanu barem ovakva udruga kakva je recimo sada X. Vezano za rad civilnog društva u Petrinji, tu bi se moralo osvrnuti vjerojatno na ovaj prostor u kojem mi jesmo, a to je ova zgrada. U Petrinji postoji niz ruševnih zgrada, jedna od njih je i ova naša. Glavni razlog tomu je vjerojatno neriješeni imovinsko-pravni odnosi i sad vlasništvo nad zgradom je upitno, neko je svojat, ali uglavnom ne zna se tko je pravi vlasnik, a krov nam prokišnjava. Općenito sve što se u zgradi dešava niko ne želi ulagati u nju, pomagati, financirati. Mi bi udruge nešto i napravili puno više nego što jesmo, međutim teško je naći donatora koji će ulagati u zgradu koja je trenutno ničija. I onda postoji taj problem što se može desiti da ova zgrada
ode na prodaju. Znači kad ju uzme privatizacijski fond, neko će ju kupiti, kad ju netko kupi, to znači da nas 15 otprilike udruga koje smo tu više nemamo mjesto iz kojeg ćemo djelovati. A grad nema navodno drugih mogućnosti da nas smjesti. Trenutačno u klubu mladih se provode 3 organizirane aktivnosti, od kojih je jedna ovaj tečaj mladih, to jest informatički tečaj za mlade, kojim ćemo pokušati pomoći mladima u Petrinji da nađu nekakav poslić, da imaju svoje slobodno vrijeme iskorišteno. Jedan od projekata i jedna od aktivnosti u projektu je filmska radionica u kojoj ćemo pokušati snimiti 2 filmića. I jedna od radionica je Infoklub, to je u sklopu Infokluba pokušat ćemo mladima organizirati slobodno vrijeme, to jest da u svoje slobodno vrijeme mogu doći na internet, imaju besplatan internet, računala, mogu se poslužiti i isprintati nešto, naći za školu, za fakultet, šta god im treba. U istoj zgradi, nekadašnjem đačkom domu, nalazi se s udrugom X ukupno 15 udruga, koje se na različite načine bore za održavanje svog radnog prostora i sredstava s kojim raspolažu u kakvoj takvoj funkciji, a da to ne utječe na kontinuitet i kvalitetu njihovih aktivnosti. Jedna od stvari na kojima aktivno radimo jesu izdavanje knjiga koje predstavlja dječje radove na području naše Sisačko-moslavačke županije. Do sada smo imali uspješne aktivnosti u tom smislu i svakako želimo nastaviti s time upravo zbog toga da se aktivira djecu, da rade, da se maknu jednostavno od područja koja mogu loše utjecati na njihovo zdravo odrastanje. Pa u tom smislu želim predstaviti neke od knjiga. Ovo je Slapove riječi mladih Petrinjaca. Tu je predstavljeno radoveda petrinjskih škola. Ovdje su još druge 2 knjige koje su također izašle u izdanju prva je Matice Hrvatske, druga je izdanju same udruge. Naravno, na taj način se jako puno djece angažira i pri tome oni pokažu što žele oni sami za naš bolji svijet. Od ostalih stvari na kojima želimo djelovati i na kojima imamo određene planove je pravosudna aktivnost. Kao što znate, žrtve kriminala su najosjetljivije, najčešće su to razorene obitelji i djeca.